kažu želi srušiti, kaže vlast u Srbiji, kaže nisam ja meta nego Srbija, njima u interesu da Srbija bude loša, slaba. Spominje tu i medije svakako hrvatske, što vam se čini, odakle ta retorika, iznenađuje li vas to i prepoznajete li na koga točno misli predsjednik? Pa ne iznenađuje me, nisam vidio tu izjavu, ono iznenađuje me, to je u maniri onoga što Vučić govori čitavo ovo vrijeme, on stalno vidi negdje neprijatelje izvan države, sigurno da Hrvatskoj niti je stalo, niti žele rušiti vlast u bilo kojoj državi, pa tako ne ni u Srbiji. On se treba koncentrirati na svoje probleme, na sve ono što se događa u njegovoj zemlji, a onda naravno voditi računa o tome. Upletati Hrvatsku ili bilo koju drugu zemlju, mislim da to nije. Ali to je viđa. Na ovaj, scenarij tamo sad, odnosno prosvjede koji se događaju sad već iz tjedna u tjedan, jako puno ljudi na ulicama, kako vam to izgleda? Čini li vam se da je tu... Ne izgleda dobro, ali ne bih htio komentirati, to su unutarnje stvari Srbije, to su njihovi odnosi, njihova događanja. Nažalost, ta tragedija koja se dogodila nije dobra, ona je sve nas i iznenadila i nije nam drago da se to dogodilo. To je velika gubitak, koji su mladi ljudi koji su ubijeni, tako da strašna tragedija koja ih je zadesila i to je sad njihova strana. Kako ćemo to da rješiti?